Njihova ukupna vrijednost je čak 72 milijuna eura. Planiraju ih početi raditi već od polovice sljedeće godine. Evo prvo osnovnih informacija s današnjeg predstavljanja o budućem uređaju za pročišćavanje otpadnih voda u Nemetinu, a potom i o 5 milijuna i 400 tisuća eura vrijednom objektu dvostupanske filtracije. Kao što i znate, pretpostavljam, jedan veliki dio vas, najveći objekat koji se nalazi na ovom spisku je projekat uređaja za pročišćavanje otpadnih voda. Malo ćemo o njemu. Može Alen. Ovo je otprilike vizualizacija uređaja koji košta 24 milijuna eura. Naravno, u sklopu izgradnje uređaja za pročišćavanje otpadnih voda potrebno je napraviti i obalu utvrdu, a kao što vidite koliki je zahvat, 16 hektara zemljišta je područje obuhvata ovog uređaja za pročišćavanje otpadnih voda. Tu su egalizacijski bazeni, tu su razno razni objekti u kojima se nalaze oprema, pumpe, grube, fine rešetke i sve ono što je potrebno da bi taj uređaj funkcionirao. Uređaj je veličine 170 tisuća ekvivalent stanovnika i što je interesantno, što će pokazati koliko smo savjesno radili na realizaciji ovoga projekta. Ovaj projekat je krenut, odnosno otpočeto je projektiranje idejnog projekta i dobijena je naravno i lokacijska dozvola nakon 2 godine pilotiranja. Mi smo napravili uređaj u malom, u određenom mjerilu i naš laboratorij za otpadne vode je svakodnevno uzimao uzorke i analizirao moguće tehnologije koje je moguće koristiti. Odabrali smo naravno tehnologiju, odabir će biti po žutoj Fidikovoj knjizi, to znači da će svi izvođači radova moći nuditi eventualne inačice ove tehnologije ukoliko se za to odluče, ali što je najbitnije, parametri temeljem koji će se određivati kvaliteta ponuda koje se budu davale, nije samo cijena izvođenja radova, nego je i cijena eksploatacije, odnosno ono što će potrošači plaćati za pročišćavanje otpadnih voda u gradu Osijeku. Moram vam reći da sam izuzetno zadovoljan, tim vodovoda i projektant Hidroing na čelu sa Zdenkom Tadićem su napravili veliki dio posla, vrlo seriozno su sve kompletno što je trebalo obradili. Na ovaj uređaj će se slijevati otpadne vode iz cijelog odvodnog sustava koji gravitira gradu Osijeku, to znači Osijek, Antunovac, Čepin i Južna Baranja, a uređaj se nalazi u Nemetinu. Možda znate, na ilazu iz luke Nemetinske imate nekih 200-300 metara obalo utvrde napravljeno, tamo će biti odmah iza u onoj šumi Topole, tamo će biti, mislim da su tamo i neke deponije pijeska, mislim da to je lokacija na kojoj će se izgraditi uređaj. Vrijednost je 24 milijuna eura, imamo svu dokumentaciju. Molio bi dalje, ovo je jedan objekat koji se provlačio sada u ljetnim mjesecima, odnosno svrha ovoga objekta. To je objekat dvostupanske filtracije koji ćemo napraviti u pogonu za proizvodnju vode odavdje, udaljeno otprilike 200 metara. Imamo osiguranu lokaciju, isto tako po žutoj Fidikovoj knjizi napravljena su odgovarajuća rješenja i dobijena je lokacijska dozvola, a ovo je dvostupenska filtracija koja je namijenjena skidanju koncentracije arsena u pitkoj vodi ispod 10 mikrograma koliko su zahtjevi EU od 2015. godine. Naime, kao što vam je poznato, podzemne vode u ovom dijelu Hrvatske imaju koncentraciju arsena koja nerijetko prelazi i 300 mikrograma po litri vode. Mi imamo na crpilištu negdje oko 200 do 250. U ovom pogonu za proizvodnju vode sada skidamo sukladno pravilniku na negdje 30-ak. To nisu stvari koje se mogu egzaktno sa nekakvim potencijometrom namjestiti, ali se skida negdje na 30. No, direktive Europske unije koje je prihvatila Hrvatska prilikom pregovora su takve da moramo skiniti na ispod 10. Mi smo pravovremeno krenuli u izradu projektne dokumentacije. Novi sjeverni kolektor dužine 4,4 km, koji se velikim dijelom proteže uz Osječku promenadu, vrijednosti gotovo 10 milijuna eura.
također jedan od većih projekata koji će se graditi. Tri cjevovoda među njima i onaj Klisa-Sarva, što je kanalizacijski sustav i Briješća općine Čepin i Tenje, također su uključeni u tu vrtoglavu u brojku 72 milijuna eura. Bez europskih fondova grad i vodovod morali bi sve to financirati sa 13 milijuna eura i radovi bi trajali 5 godina. Sada, kada uđemo u mehanizam korištenja fondova Europske unije, da se razumijemo, sve ove investicije su prihvaćene i revidirane od strane njihovih stručnjaka. Imamo ovakvu situaciju da za investiciju od 1.366.000 eura moramo osigurati 800.000 kuna umjesto 13 milijuna kuna. I to će sve biti gotovo za manje od 3 godine, jer su takve propozicije natječaja. Prema tome, ovo je jedna dodatna kvaliteta, to je ujedno i poruka svim građanima u ovim naseljima u kom roku će oni dobiti komunalnu infrastrukturu. Što se tiče studije izvodljivosti i aplikacije projekta, znači za fond, ona je apsolutno spremna. Tu je bilo za potrebito napraviti cost-benefit analizu, dakle radi se o 72 milijuna eura ukupnog vrijednosti projekta. Od čega smo tom projektnom dokumentacijom i cost-benefit analizom morali dokazati i zauzeti, dakle doći do grenta, dakle do iznosa koji će financirati Europska unija. On je za ovaj naš projekat usvojen na razini 72%, što drugim riječima znači 52 milijuna eura ćemo dobiti nepovratnih sredstava. Dakle, nadalje, 28% projekta bi trebala biti nacionalna komponenta i to je ono što sigurno znamo. Ono što ne znamo u ovom trenutku i nemamo napismeno, a to je udjel lokalne komponente ili grada Osijeka u ovom trenutku, jer onaj postupak koji teče zapravo nama sada da bi mi praktički na gradskom vijeću trebali donijeti odluku, dakle prihvatiti aplikaciju i uputiti je prema Briselu. Dakle, tu aplikaciju potpisuje gradonačelnik. Dakle, mi u ovom trenutku nemamo iznos koliko to lokalna komponenta, odnosno lokalna sredina mora podnijeti. Mi u nekim razgovorima se krećemo oko 8%, ali to isključivo ovisi i o razvijenosti regije, ove nove podjele koje su nastale i tu određene stvari, dakle, stavljaju u stranu. Ono što se mi nadamo da ćemo to što prije dobiti, dakle, u pisanom obliku, da možemo raditi materijal za gradsko vijeće, da možemo to, dakle, donijeti na onim tijelima koje to postupak zahtjeva i da ćemo vjerojatno tijekom ove jeseni taj projekt uputiti u Brisel. Jer ništa drugo nije prijeporno, jer je Jaspers, dakle konsultantska kuća koja prati ovaj projekt od početka, dala i na financijski i na tehničke pokazatelje sve parametre, dakle, koje ona taj u ovom trenutku treba imati. Priprema dokumentacije bila je izuzetno zahtjevna. Ministarstvo regionalnog razvoja izostalo je sa svojim potporama. No očekujem da to isprave sljedeće godine, kazao je gradonačelnik Osijeka Krešimir Bubalo. Dodao je da mu je želja da taj projekt i njegova nominacija budu uvršteni već na ovomjesečnu sjednicu gradskog vijeća, ali država još uvijek nije odredila koliki će biti udio grada. Do neki dan, do podjele Hrvatske po NUC regijama, kako je bilo definirano, mi smo procjenjivali da će naše učešće biti 8%. Da li će se šta promijeniti ovih dana, to ćemo vidjeti, ali očekujem potez i Ministarstva regionalnog razvoja, ali isto tako da se odrede i principi na kojima će Hrvatska u idućem vremenu, u idućoj godini moći participirati u pojedinim projektima i olakšati jedinicama lokalne uprave financiranje samih projekata. Ono što su naznake, to je da će vjerojatno nas usmjeravati ka Europskoj banci za obnovu i razvoj. EBRD je taj koji financira učešće u projektima, ali nama je bitno da što manje imamo kreditnih obveza, nama je bitno da u idućem vremenu, jer će biti dosta projekata, pokušamo sami što je moguće isfinancirati projekte. I tu se pojavljuje ona stvar o kojoj smo pričali ovih dana, to je da će jedinice lokalne ili regionalne uprave koje imaju veću fiskalnu snagu, jači administrativni kapacitet kao Zagreb, može biti u boljoj prilici u nekim projektima, ne govorim sad o ovome točno. A kad je u pitanju ovaj projekat, vidite koliko smo daleko ošli i prezentirali ga i u Briselu, ali i odradili sve one preduvjete koji su bitni za njegovu nominaciju. Prema tome očekujem da vidimo koji su to postoci udjela i nakon toga ćemo mi proći na gradskom vijeću s tim projektom i nakon toga ići sa nominacijom. To je nama, kažem, prioritet među onih 30 projekata kojima smo
ili o nekima govorili ili neke koje radimo, pa ćete u idućim tjednima i mjesecima dobiti nešto više informacija. Isto tako, ja želim reći da smo mi u prošlim mjesecima započeli proces preoblikovanja trgovačkog društva Vodovod. To je jedan isto od preduvjeta za korištenje sredstava Europske unije i dobro znamo šta radimo i u tom dijelu. Znači, potrebne predradnje su prošle na gradskom vijeću i sad je proces upravo u tijeku. Znači, bitno nam je kolika je nacionalna komponenta, bitno je koliko ćemo moći mi izdržati u idućim godinama, a bojim se da Slavonija i Baranja neće imati dovoljno snage i zato preporučam svima da odredimo koji su to prioriteti u Slavoniji i Baranji, no vidljivo je da ćemo morati te prioritete po novoj organizaciji Republike Hrvatske vjerojatno usklađivati sa Zagrebom i nekim drugim regijama, dosadašnjim regijama, što će nam biti veliki problem. Na području Osječko-baranjske županije trenutačno imamo projekte u pripremi u visini od 2 milijarde i 800 milijuna eura. Eura. To nije rezultat u zadnjih godinu dana, nego u zadnjih 5, 6, 7 godina. Ured u Briselu i tu je sigurno doprinijelo u onom smislu lobiranje i za ovaj projekt. Jer ovo je vrijedan projekt. Sad vi usporedite 72 milijuna eura sa onih milijun eura koliko su recimo druge regije imale, pokazati nešto u središtu u Briselu. Tamo i na onom mjestu gdje se u godini dana jednom uspiješ zapravo nešto pokazati onima koji odlučuju u Europskom parlamentu, u razno raznim odborima kod parlamentaraca, naravno da i dobiješ i uvjeriš da je to dobar projekt. E, ovaj projekt je bio tamo. Ovaj projekt je prošao sve provjere, očito nema zamjerke, ali izuzetno vrijedan.